Što vi to nudite, a da drugi ne nude? Pa evo, mislim da smo puno toga govorili, ali i sad ovo što sam naveo i za stanovanje. Ono što je bit, mi nudimo rješenja. Mi nećemo kao Tomašević 4 godine nuditi izgovore zašto nešto nismo napravili. Znači, ponovit ću, nudimo rješenja, konkretna, provediva, realna, a ne izgovore. Dobrodošli u prvi Špica specijal. U ovoj emisiji iskušavamo novi format, a to je 1 na 1 razgovor s kandidatima za lokalne izbore, a kasnije ćemo razgovarati sa ljudima koji odluče da bi željeli taj format. Nešto će biti kraći, nešto će biti sažeti, ali da li će pitanja biti provokativna i izravna i bez ikakve zadrške. Danas je s nama kandidat stranke Plavi grad za gradonačelnika Zagreba, Ivica Lovrić. Dobar dan. Dobar dan, lijepi pozdrav. On je prema rezultatima naše ankete 3. po rejtingu u Metropoli, drugi ako računamo samo one kandidate koji su u ovom trenutku kandidirali. Dakle, vi ste izravni izazivač aktualnom gradonačelniku Tomaševiću i čini se da je GONG to odmah razumio. Nekako su odmah krenuli prozivati, pitati što to radi Lovrić. Što vi to radite u stvari? Pa u biti, evo, pripremamo se za izbore. Krenuli smo, ja bih rekao, i prije 1-2 godine ponukani time da gradonačelnik Tomašević loše radi svoj posao. To je ključni razlog zašto sam se i uključio i pomalo se bildamo, ja bih rekao, na način da iznosimo naš program, naše stavove, naše ideje za Zagreb i očito to nekima smeta. Dosta je, ono što je meni kompliment, počeo me prozivati i napadati Tomašević, čak i objavljivao neke i oglase na društvenim mrežama protiv mene, što ja mislim da je jako dobro za vidljivost. A kao što ste rekli, uključio se i GONG i to ni manje ni više nego na Tomaševićevoj strani, ali hvala Bogu mislim da je i to jako dobro i da je to pokazatelj da smo zaista trenutno, kad su u pitanju lokalni izbori, druga politička opcija u gradu Zagrebu. A to smo htjeli i postići. Pa to pokazuje anketa, dakle i kad se pita Zagrebčane prvo kakva je situacija, slažu se s vama da 50% skoro kaže da grad se ne razvija kako treba, dakle da oni koji misle drugačije su u manjini. I s druge strane, vi ste kao, ako ne računamo, znači Mariju Selak-Raspudić koja ne ide, za sad i vjerojatno neće ići, i vi ste jedini izazivač de facto tamo sa automatom. Ja ću dodati još nešto što se dogodilo sad na ovoj zadnjoj sjednici Gradske skupštine 41. gdje su mi isključivali mikrofon. U onom trenutku kad sam htio Tomaševića upozoriti na neke stvari koje je lažno iznio ili postaviti mu neka nezgodna pitanja, onda mi je predsjednik skupštine Klisović nekoliko puta isključio mikrofon. Tako da ne samo da se nije čulo u vijećnici, nego i oni koji su pratili preko interneta nisu mogli vidjeti, odnosno nisu mogli čuti što govorim. Prema tome, čini mi se da je u možemovskim redovima neka velika panika, ali bit će im ta panika još i veća do izbora. Dobro, što Zagrebčani mogu očekivati od vas ako vam daju glas? Znači, za što se vi zalažete? Pa ja mislim da ono što i komuniciramo već javno, da od mene mogu očekivati rješenja, od mene i od mog tima. Rješenja, a ne izgovore ono što recimo radi Tomašević. On se stalno izgovara da nešto nije napravio ili napravio loše zbog toga što je to ili je kriv netko drugi, ili mu je kriv HDZ, ili vlada, ili bivši gradonačelnik, ili Bog zna, možda i neki vanzemaljci. Od mene mogu očekivati rješenja onih problema koji tište Zagrebčane, a ima ih puno i naravno da su problemi u ovom gradu i u funkcioniranju uvijek postojali. Međutim, mnogi od njih su umnoženi, multiplicirani u posljednje 4 godine od kad Tomašević ima vlast. Prema tome, od prometa pa gospodarenja otpadom pa do skrbi o osobama starije životne dobi i niza drugih problema. A koji bi bili vaši par projekata glavni za koje vjerujete da ih možete napraviti u sljedećem ili u sljedeća 2 mandata? Sad, to moramo podijeliti. Ono što je ključni projekt da javne službe u gradu Zagrebu moraju profunkcionirati. To je ključni projekt, zbog toga i postoji gradska uprava. To znači da mora se otpad odvesti na vrijeme. I to ne jednom tjedno nego najmanje 2 puta tjedno. To znači da vam tramvaj mora doći po voznom redu. To znači da morate imati mjesto u dječjem vrtiću u gradu Zagrebu. To znači da morate poštivati protokole urbane mobilnosti kojima se odredila Europska unija, da vi možete stanovati u Sesvetama u istom danu, raditi u Novom Zagrebu, voziti dijete u Eli Bašiću u glazbenu školu u Vlaškoj i odvesti još recimo na trening plivanja drugo dijete. Znači, mi moramo imati grad koji će to osiguravati svojim građanima. Ja upravljanje gradom ne mislim i ne želim svesti na projekte samo građevinski, što ćemo sagraditi, kako se to često manifestira, nego prije svega grad mora biti funkcionalan. Ali to je znači ovo područje javnog prijevoza koji mnogi... Pa recimo, tu je jako bitan javni prijevoz, ali tu je recimo, kada spomenuo sam glazbenu školu, mi imamo glazbenu školu u Vlaškoj,
što je moj projekt, na što sam jako ponosan, ali s druge strane, u potresu su oštećene 2 plesne, znači baletna škola i plesna škola Silvije Hercigonje u Zagorskoj, ni dan danas. Ne da nisu te obnovljene ili se Hercigonju treba sagraditi novu, nego se ništa na tomu ne radi. Otići na Ilirski trg, baletna škola je u takvom stanju da je pitanje kad će se zgrada srušiti. Ali oni će reći da su obnovili i previše škola. Nisu oni obnovili i previše, oni su samo završili jedan manji dio mojih projekata. Ja sam započeo i obnovu baletne škole na Ilirskom trgu, oni su to zaustavili, raskinuli ugovor i tako stoji 4 godine. Prema tome, ono što su obnovili, recimo kao Tituš Brezovački, obnovili su sa 2 godine zakašnjenja, duplo skuplje Gornjogradsku gimnaziju, nego što smo mi imali ugovoreno. O tome će još biti. Gornjogradsku gimnaziju su također obnovili sa više od 2 godine zakašnjenja i također duplo skuplje nego što smo mi imali ugovoreno. A mislite li da birači znaju vidjeti ko je obnovio? Oni vide jednostavno da je obnovljeno, da je otvoreno? Da, ali ja govorim o toj šteti koja se događa gradu i građanima. Znate, sve mi to plaćamo iz svoga džepa i na koncu, ponovit ću opet, 4 godine je prošlo ove vlasti, a učenici baletne škole ili plesne škole Silvije Hercigonje nemaju svoje mjesto. Oni su razmješteni po gradu, recimo Špud. Vidite ovih dana tu trakavicu da se praktički nastava za učenike Špuda jednom dijelu ne izvodi, jer su i tamo zaustavili obnovu koju smo započeli i tako stoji 4 godine i djeca će odlaziti u neke hangare na Velesajmu, još uvijek ne idu tamo, ali se kao priprema. Znači, dio nastave uopće ne prakticiraju. Dobro, ali to ovo je resor kojim ste vi bili godinama, da li vam je to u ovoj kampanji plus minus, kad kažu vi ste bili dugo vremena u onoj administraciji, zašto niste onda napravili to što sad pričate? Kad se proziva bivša administracija, onda ja vrlo rado kažem, idemo razgovarati o mojih 12 godina na čelu Gradskog ureda za obrazovanje, kulturu i sport. Pa ću samo spomenuti, recimo, u tih 12 godina od ukupno 6 zatvorenih bazena koliko ima Zagreb, ja sam gradio 3. Gradio i sagradio. Ili recimo Muzej suvremene umjetnosti, Muzičku akademiju i tako dalje. Ako govorimo o kulturi. To su projekti priprema centralne gradske knjižnice na Parnomlinu kojom se Tomašević toliko sad hvali. Mi smo pripremili. On je nažalost samo dodao tamo neke nepotrebne sadržaje i poskupio investiciju sa nekih realnih 50 do 60 milijuna eura na 150. Nakon promjene vlasti mi ćemo taj projekt vratiti u realne okvire. Opet drastično ćemo ga pojeftiniti. Prema tome... Ja mogu tu vidjeti nešto osobno, ja sam tu jako zainteresiran. Dakle, a možda ću biti preizravan, ali što će nama još jedna knjižnica, cijeli greder stoji zapušten, trebaju stanovi, trebaju javni prostori, treba sve. I uopće ta knjižnica je došla koji svemira samo spuštena tamo, nije razmišljen cijeli prostor. Jednim dijelom logično je pitanje. Mi imamo i nacionalnu sveučilišnu knjižnicu, u neposrednoj blizini imamo i veliku knjižnicu Filozofskog fakulteta. Međutim, grad Zagreb, koji ima na 50-ak mjesta u gradu knjižnice, on je jedan jedini objekt koji je samostalan knjižnički, to je sagrađeno u Novom Jelkovcu i to je napravljeno u mom mandatu. Međutim, sve ostali knjižnički prostori su u dosta neprimjerenim uvjetima. I jedan grad kao što je Zagreb mora imati. Nije to samo mjesto gdje ćete vi doći posuditi knjigu. To je mjesto gdje će se knjige obnavljati, gdje se one nema depoa i tako dalje. Znači, to je nužno. Međutim, ono što je Tomašević tamo napravio, oni su tamo dodali još jedan kulturni centar. Iako mi... Pa možda nema kilometar. 500 metara zračne linije imate bivši Rans Moša Pijade, koji je sagrađen kao centar za kulturu. Prema tome nama ne treba još... A zašto oni to radi? Da bi tamo mogli ove svoje, ja bih rekao, zgubidane koji nisu ništa naučili, da bi ih mogli zbrinjavati. Da bi ih tamo mogli smjestiti, zaposliti. Već su jedan dio zaposlili, osnovali su, još nisu sagradili zgradu, ali su osnovali centar za kulturu koji će tamo djelovati. Ok, evo, to je dio rasprave. Prema tome, ipak... Ali ja mislim, Zagrepčane zanima, što će se konkretno promijeniti? Dakle, imamo javni prevoz, imamo dalje... Imaćemo funkcionalan javni prijevoz, ono što sam rekao. Što je sa smećem? Naravno, ono što ćemo već uvesti od 2. lipnja, da ćemo smeće odvoziti 2 puta tjedno, ne jedno. Do dolaska Tomaševića na vlast odvozilo se 2 puta tjedno i redovito. Nećemo samo proklamirati da će biti 2 puta tjedno, nego ćemo stvarno odvoziti i mi ćemo stvoriti preduvjete realno u jednom mandatu da se zatvori Jakuševac. 2 su ključna preduvjeta, izgradnja sortirnice i kompostane. Za obje postoje građevinske dozvole, čak je vlada Republike Hrvatske bila osigurala novce, raspisala natječaj, Tomašević se nije htio javiti na natječaj.
Zašto? Jel će tu biti moguć dogovor da svi dogovorite što treba Zagrebu, da se to konačno napravi? Jer svi godinama se priča da se to treba napraviti i energana, i kompostana, i sortirnica i na kraju... Ali to je nužno, bez toga ne možete zatvoriti kuća. Ali ja vjerujem da će se politika tu složiti. Ali nam ne treba spalionica, jer je to tehnologija koja se u Europi gradila prije 50 ili 60 godina. Mi sad postoje načini, kad vi sortirate, kad kompostirate, ostaje još jedan dio otpada koji prođe mehaničko-biološku obradu i on se može termički obraditi bez dimnjaka i bez zagađenja. Postoji takva tehnologija, čak je jedna vrsta te tehnologije patentirana u gradu Zagrebu. A plave vrećice? Plave vrećice idu u povijest 2. lipnja. Kako ćete, onda morate poskupiti, morate poskupiti čistoću? Ne, plave vrećice su bile poskupljenje čistoće. Tomašević se stalno diči time da ništa nije poskupio. On je poskupio odvoz otpada najmanje 50%, jer je smanjio broj odvoza za polovicu. To je jedno. A drugo, ove plave vrećice koje su enormno skupe. Međutim, građani su tu pokazali građanski neposluh i plavih vrećica se od planiranog broja prodaje negdje oko 27%. Znači, to je onaj model koji je doživio fijasko. I jednim dijelom zbog toga je gradska čistoća u minusu. Znači, mi nećemo poskupjeti, nego ćemo ukinuti plave vrećice, jer su one bespotrebne. Građani imaju kante, imaju jeftine vrećice. Ok, ja razumijem da se ne može u predizborno vrijeme reći da nećete nešto poskupiti, ali činjenica da ova karta od pola zetova, 4 kune što je bila, i cijena čistoće sa ovom inflacijom ne može ostati. To je normalno da otići treba otići nešto gore. Tramvaj neće poskupiti. Naprotiv, mi smo već to javno i najavili da ćemo dolaskom na vlast uvesti besplatni javni prijevoz za sve. Reći ću vam i zašto. Zato što ukupan budžet Zeta u prošloj godini je negdje 200 milijuna eura. Samo 25 milijuna eura se uprihoduje od karata. Svaka 8 kuna, samo 25. Recimo, za vrijeme te loše bivše vlasti 2019. se uprihodovalo 40 milijuna eura. A znate zašto? Zato što su građani prestali koristiti Zet. Pao je skoro za polovicu broj prodanih dnevnih karata, broj prodanih pokaza, bilo mjesečnih, bilo godišnjih, i pao je broj prevezenih putnika. Zet je 2019. prevezao 262 milijuna putnika. Znate koliko prošle godine? Ne znam. 150 milijuna. A gdje su ti se ljudi da li moraju doći na posao? Idu u automobile. Zato imamo te sulude gužve. Znate, jer vi, ako vam, zašto ne koriste Zet? Zato što vam dnevno na pruge i na cestu iziđe 70% potrebnih tramvaja i autobusa, jer ih Tomašević ne održava. I izlazi ih sve manje i manje. I onda vi, ako vam ne stanujete u Remetama, kolegica Rusa gore stanuje pa me na dnevnoj bazi izvještava, treba doći autobus, nema ga. Sljedeći treba doći za pola sata, hoće doći ili neće. I vi jednostavno u tom strahu da ćete zakasniti na posao, a većina ljudi ne smije kasniti na posao ili u školu, oni jednostavno sjedaju u automobile, imamo znaju, krenut će sat vremena ranije, ali će barem stići. Jedna od meni točaka... I zbog toga da bismo mi vratili, znači radi se o jako malom novcu, a s druge strane da bismo vratili građane i motivirali da koriste javni prijevoz, koji će morati biti efikasniji, jer ćemo morati žurno osposobiti. Vi imate na desetke tramvaja i autobusa koji su u Dubravi i na Remizi, na Trešnjevci, neispravni. Ne radi se kod nekih ni o velikim kvarovima, ali nitko o njima ne vodi brigu. I mi ćemo, zbog toga ćemo ići besplatnim javnim prijevozom da bi opet građane motivirali da koriste taj javni prijevoz. Ali nekad su rješenja jednostavno. Dakle, prvo ja mislim da ćete morati sanirati tramvajske pruge, jer tramvaj idu jako sporo zbog nesaniranih pruga. Ne? To je drugi problem. Da bi Zet ima negdje oko, čini mi se, 116 km. Grad Zagreb ima tramvajskih pruga. Dinamika je bila da se nekih 8 do 10 km redovito godišnje obnavlja. Mi imamo sad pauzu 4 godine kad nije obnavljano ništa. I sad nam tramvaj iskaču i u pravcu. Nekad su znali iskočiti u zavoju, a sad iskaču svugdje i gotovo na dnevnoj bazi. Tako da i to je jedan veliki problem. Mislim, ostavit će nam toliko nereda da će to biti zaista zahtjevno riješiti. Evo, ja ću tu biti sebičan malo zbog ove naše lokacije tu, ali činjenica ova sa Ribnjaka kad se spuštaš u grad zbog nepostojanja nekog semafora i komunalnog redara na onom Europskom trgu prema Starovlaškoj, tamo pješaci prolaze i onda kolone auta stoje da bi išle u grad. Ja ne razumijem da se ne može staviti redar, semafor. Prvo zatvoren je onaj mali dio Stare Vlaške prema Draškovićevoj, i što je najluđe u zadnje vrijeme, čak zatvorena je Draškovića u potpunosti čak i za taksiste.
Pa i oni koji su nekad mogli kroz Draškovićevu taksisti, sad moraju stvarati gužvu da bi prošli Palmotićevo. Neka se čovjek pita kao da namjerno rade te gužve da bi nas izludili. Dobro, ta vertikala sjever-jug je uvijek bila problem, ali treba napraviti protočnije. Ali ovdje su napravljena 2 poteza koja su dodatno to zakomplicirala. Dobro, jedna stvari, ovi koji se voze s autima prigovaraju na parking. Znači, ovo blokovsko parkiranje koje je bila izazvalo puno negodovanja i očito u istraživanju isto iskočilo kao tema. Ne? Pa vidite, grad Zagreb u centralnoj gradskoj jezgri ima nedostatak parkirnih mjesta. I on se može riješiti na 2 načina, odnosno po 2 modela. Jedan izgradnja javnih garaža i drugo aktiviranje brojnih donjogradskih dvorišta za ona više regalna parkirna mjesta ili rotacijska, gdje vi recimo na dva parkirna mjesta možete smjestiti 12 automobila. Čak i to patentirano u gradu Zagrebu i po prvi put je postavljeno u Puli. Nažalost ne u Zagrebu, ali bit će uskoro. Prema tome, dok se to ne sagradi, onaj postojeći model koji je najmanje loš, kojeg je Tomašević zatekao. I vi ste imali rotaciju, recimo u prvoj zoni, da vam se dnevno na jednom parkirnom mjestu, prema istraživanju iz 2019. parkiralo 3,3 vozila u dan. Što nam je cilj? Da vi stanujete na Ribnjaku, odete na posao svojim automobilom u Novi Zagreb, dođem ja iz Sesveta, parkiram na sat ili 2, pa dođete vi iz Novog Zagreba ili ne znam već gdje stanujete, pa parkirate i to je cilj. Oni su sad određivanje ovih blokovskih modela, takozvanih, zamrznuli. Ja ostavim automobil na Ribnjaku. Ne idem nigdje jer kad dođem u Novi Zagreb nemam mogućnost besplatnog parkiranja. Kad dođe netko iz Sesveta, on više nema, zauzeto je to mjesto. I onda se samo kruži i stvaraju se još dodatne gužve, uporno se traži mjesto kojeg nema. Prema tome 2. lipnja ćemo ukinuti ovakav model blokovskog parkiranja, pokrenuti inicijativu izgradnje novih parkirnih mjesta, bilo u podzemnim garažama, bilo u dvorištima. I dok se to ne dogodi, dok ne osiguramo puno veći broj parkirnih mjesta, vratit ćemo se na onaj stari model koji nije idealan, ali je puno bolji od postojećeg. Ok, jedan od projekata koji se često spominja da kao inače se nije puno toga napravilo, starimo, a nemamo domova za umirovljenike, nemamo riješenu palijativnu skrb, a Zagreb je sve stariji. Pa ono što Zagreb je propustio desetljećima napraviti, to je dovoljan broj domova umirovljenika. Pa i bivša gradska vlast, kojom sam ja bio pripadnik, sagradila je u zadnjem mandatu 2. Jedan u Lašćini, drugi u Markuševcu i mislim da se moglo i trebalo više. Međutim, ono što posebno nismo napravili, to je onaj prostor za palijativnu skrb i hospicij. Grad Zagreb mora imati hospicij, barem od 300 do 500 kreveta, to je nešto što moramo raditi. I grad Zagreb mora imati puno kvalitetniju palijativnu skrb. Ono što moje kolege zagovaraju da mi palijativu imamo po bolničkim odjelima, tamo gdje se i liječi pacijent od određene bolesti, da ima i dio kreveta za palijativu. Naravno, ako država nije zainteresirana, očito nije zainteresirana da to financira, da bi to za Zagrebčane trebao financirati grad Zagreb. To je ono što planiramo i postoji model te pomoći u zajednici. Čak je imao u svom programu da će osnovati ustanovu koja će organizirati pomoć u zajednici starijim osobama, ali su očito prošle 4 godine ostale samo na obećanju. Mi također planirano i obećavamo, ali vjerujem da ćemo to i napraviti. Da vi imate ustanovu koja će imati mobilne timove, koji će odlaziti, jer na zapadu je tendencija da se što manje ide u domove umirovljenika, da umirovljenici ili starije osobe borave u svom prostoru, ali da imaju vanjsku pomoć. Pa da ih se na dnevnoj bazi ili nekoliko puta tjedno obiđe po pola sata ili više koliko treba, pomogne u onim osnovnim kućanskim poslovima, obavi pregled i tako dalje. I ono što je također planirao, ti mobilni timovi bi dolazili i u mjesne domove, odnosno u objekte bivših društvenih domova, mjesnih odbora ili mjesnih zajednica, kako smo ih nekad zvali, gdje bi mogli nekoliko sati dnevno starije osobe provoditi i biti pod nekim, ja bih rekao, stručnim i nadzorom, ali i da bi imali stručne animatore. Obično su to, recimo,
umirovljeni liječnici, profesori i tako dalje, koji to na volonterskoj bazi animiraju i nekako popunjavaju sadržaje nekoliko sati dnevno starijim osobama. Nekako ste mi na liniji ovog inauguracijskog govora od Milanovića. Uključenje, zajednica. Moram priznati da nisam slušao. Da se moramo držati više zajedno, ne otuđivati se putem društvenih mreža. I pomagati jedni drugima. Slažem se s time, iako je bila sjednica gradske skupštine, pa nisam mogao u isto vrijeme pratiti jedno i drugo. Dobro, ja sam uvijek, to sam pitao i malo prije, sve govori napravit ćemo, a nećemo dizati neke cijene. Odakle ti novci, odakle novci za sve te projekte? Kako ćete ih namaknuti? Pa, vidite, stjecajem okolnosti, a to je zbog iznimnog rasta plaće. Proračun grada Zagreba, recimo u odnosu na 2019. Dvostruko veći. Recimo, zašto često spominjem 2019. Jer je to zadnja referentna godina prije potresa i covida, koji je onda duboko razdrmao sve, pa i grad Zagreb i financijski i na svaki drugi način. Međutim, ako gledamo 25. i tu više nego duplo je veći proračun. I novce zaista ima. A zašto je većina dotoka novca u gradski proračun je iz poreza na dohodak? Plaće su enormno rasle, što zbog inflacije, što zbog niza drugih razloga. Znači, prosječna plaća je preko 1500 eura u Zagrebu. Da, čak i više. I prema tome, Tomašević jednostavno, njemu se dogodilo da ima toliko novca da ne zna što će s njim. S druge strane, mi smo u tom jednom valu kad je Europska unija, što zbog Fonda solidarnosti i ostalih, najizdašnija prema Hrvatskoj i Zagrebu. Nažalost, on to ne uspijeva povući. Prema tome, nikad bogatiji. I mislim da nije problem. Mi smo i često puta ističemo da recimo za Tomaševićeve udruge, jer svi su oni od vijećnika u mjesnom odboru pa do potpredsjednika Skupštine Celakovskog, osnivači, pa i do samog Tomaševića, različitih udruga koji sad isisavaju šokantno nevjerojatan novac iz gradskog proračuna. Znači, samo recimo za te neke sumnjive društvene projekte i za udruge u proračunu je u ovoj godini 180 milijuna eura. Pa samo tu možete bez problema uštedjeti 25 milijuna koje ćete recimo dati za besplatan javni prijevoz ili možda 50 koje ćemo dati za izgradnju domova umirovljenika. Ne, mislim, znači, novca ima. U proračunu grad Zagreb nikad bogatiji. Da, malo se još moramo vratiti na kune. Ovih 180 zvuči malo. To je de facto preko 1.200.000 kuna. 180 milijuna eura, to je gotovo 1,5 milijardu. Nešto ma, 1,3 milijardu. 1.200.000 bi nešto, ali to je ogroman iznos. To je stravičan iznos. Pa vi pogledajte za taj neki famozni hotel za gliste. Šta god to bilo. Jedna vijećnica u Brezovici dobije u 2 godine gotovo 100.000 eura. Za što ste rekli hotel za gliste? Hotel za gliste. Pa idem ja otvoriti hotel za gliste. Evo, znači, to se nevjerojatno se taj novac dijeli i kad dođemo na vlast, mi ćemo malo pogledati ta izvješća svih tih udruga. Ali vi ste kod Trumpovi, znači za što se sve troši novac poreznih obveznika u Zagrebu? Šokantno, pa da. Znači, dobro. Mislim da ono što je radio USAID recimo po svijetu, da to Možemovci trenutno rade u Zagrebu. Pa da li taj svjetski trend čini vam se da će se malo prebaciti tu, da će jednostavno birači reći dosta nam je tog eksperimentiranja, ajmo se vratiti ljudima koji imaju neko iskustvo, radili su. Ja mislim da se nešto dogodilo na tom tragu. Ja vidim nevjerojatnu paniku kod Možemovaca, pa i kod Gongovaca, jer su oni u biti jedno te isto. Da oni toliko grčevito pokušavaju zadržati vlast u Zagrebu. Zašto? Jer nema više novca iz Amerike, nema novca od njemačkih zelenih, jer su oni uspjeli upropastiti Njemačku, a kamoli i nema. I treće, nema novca od Soroša, odnosno jako je smanjen, od otvorenog društva. I njima preostaje cijeloj toj aktivističkoj bulumenti, koja je naučila živjeti od tuđeg novca i ne raditi ništa, preostaje samo proračun grada Zagreba. Cijeloj. Ne samo ovima, i onima u Puli, i onima, vidim da idu na izbore u Splitu i tako. Prema tome, oni će učiniti sve i grčevito se bore, međutim, mislim da je taj val koji je krenuo teško zaustaviti. Znate što su napravili na sad ovoj sjednici Gradske skupštine? Kako su meni isključivali mikrofon, onda je Hrvatska radiotelevizija došla i stavili su svoj mikrofon i Klisović je tražio da uklone, znači pokušavaju zaustaviti Reuters. A to ne prolazi. To ne prolazi. Evo vidi, ako pogledate na snimku, vidjet ćete kako inzistira da se makne mikrofon, da ne bi, zamislite, Hrvatska javna televizija snimila što govori gradski zastupnik. To vam čini reklamu. Evo, ja vam samo govorim kolika je panika kod njih. I naravno vjerujem da će se taj val. Vrlo je zanimljivo što je potpredsjednik Vance govorio prošli tjedan u Minhenu.
kada je zaista upozorio Europu da u Europi nema ili da se nastoji uskratiti pojedinima sloboda govora, političkog djelovanja. Pa to se upravo, recimo, kroz djelovanje GONG-a, Možemovaca i sličnih pokušava nametnuti meni u gradu Zagrebu. Naravno da neće uspjeti, jer danas su te mogućnosti društvenih mreža toliko neslučajne da oni to ne mogu zaustaviti, ali šokantno je da uopće pokušavaju. U zadnjih smo 5 minuta, pa me zanima kako mislite da će izgledati buduća skupština. Dakle, jer činjenica, Možemo i SDP su tu blizu neke većine. Hoće li ostvariti većinu ili... Ja sam uvjeren da neće ostvariti većinu. I neće Možemo definitivno neće biti onako jak kao što je bio. Možemo i SDP neće. Oni pokušavaju sad u predizborno vrijeme s nekim, pod navodnicima, oporbenim skupinama dogovoriti da će možda s njima tvoriti većinu poslije, vidjet ćemo. Međutim, oni neće imati većinu u gradskoj skupštini, ali ja sam duboko uvjeren i da Tomašević neće biti gradonačelnik. Dobro. Prema tome... Imate dobru startnu poziciju i koje bi vam bile te neke zadnje poruke, dakle, zašto, ajmo reći ukratko u tih par minuta ovih završnih, zašto bi vam Zagrepčani trebali dati glas na ovim izborima? Znači bili ste i u prethodnoj vlasti, imate to iskustvo, ali imate i te teret što ste bili u vlasti, a imamo i ove 4 godine mandata s kojim građani očito nisu zadovoljni. Znači, koju promjenu vi to donosite? Ja iskreno kažem da ja možda nisam bio politički aktivan prije 4 godine, i to na drugoj strani, bio sam i kandidat za zamjenika gradonačelnika, da bi najvjerojatnije glasao za Možemo. To je bio tako jedan, ajmo reći, ne povijesni, ali jedan politički trenutak kad su građani htjeli promjenu. I ono što vidimo po rezultatima anketa da dobar dio onih naših sugrađana koji su glasali za Možemo sad vele da više neće. Vidim po tome kako im pristupaju, da su se jednostavno ljudi, da je to bio eksperiment, da se dalo povjerenje ljudima koji su tvrdili da znaju, a ničim to ranije nisu dokazali. Sad mislim da je vrijeme i da će to građani prepoznati i honorirati, da nekomu koji je bio dugo u gradskoj vlasti, a ne samo ja, bit će i kolega koji su se dokazali, recimo kolega Oto Barić je svjetski poznati arhitekt, to nije, i niz drugih takvih ljudi koji smo okupili, da mi možemo u biti jamčiti da znamo raditi posao, da znamo voditi grad Zagreb i da ono što govorimo nisu prazna obećanja, da nećemo obećati da ćemo zatvoriti Jakuševac za 4 godine, pa nakon 4 godine reći da ćemo zatvoriti za sljedeće 4 godine i tako u nedogled. Znači ja sam svjestan da i tih nekih propusta i loših stvari koje su vezane uz bivšu gradsku upravu, ali uvijek se vraćam na to, rado ću govoriti o mojih 12 godina na čelu Gradskog ureda za obrazovanje, kulturu i sport. Vrlo rado i volio bi da se to propitkuje i da se govori i vidjet ćete da ima puno toga koji mogu argumentirati da sam itekako radio, realizirao, stvarao i to je jamstvo da to mogu ponoviti. Hoće li Zagrepčani živjeti bolje nakon 4 godine vašeg mandata ako budete izabrani za gradonačelnika? Sasvim sigurno hoće. Jer to je cilj. Ako da ne mislim i da ne znam kako postići to da Zagrepčani žive bolje, ne bi se upustio u ovu utrku. A što će biti glavna promjena? Što bi rekli da bi vam bila glavna promjena? Pa ja mislim da je ključ, da se vratim opet na početak, ključ da javne službe u gradu Zagrebu funkcioniraju. Da olakšaju Zagrepčanima da grad život. bude na usluzi Zagrepčanima. A onda ću vam sad spomenuti samo jedan detalj. Mi nismo došli do toga. Brojni Zagrepčani imaju ozbiljne probleme sa stanovanjem. Cijene su otišle gore. Mi moramo pokrenuti odnosno grad se mora uključiti u izgradnju javno najamnih stanova. I to mi smo proklamirali minimalno 500 godišnje, znači u jednom mandatu 2000, da idemo na trag europskih metropola. Mi s druge strane imamo aktualnu vlast koja u 4 godine nije sagradila 1 kvadrat. Uspjela je svojim odlukama o najmu stanova isprazniti 500 stanova. Trenutno je od ukupno 6.500 stanova u vlasništvu grada Zagreba 500 prazno. A ovakva je kriza. Ma to je suludo. Dočekala ih je građevinska dozvola za objekt na Podbrežju od nekih 300 stanova, još nisu počeli izgradnju. 4 godine moglo je davno biti gotovo. Prema tome, mi samo da to želimo zaokrenuti i ima niz takvih projekata gdje imamo gotova rješenja i sasvim sigurno, ako mi sagradimo 2000 stanova, ako sagradimo 500 mjesta u domovima umirovljenika, već nekoliko tisuća Zagrepčana će živjeti bolje. Ali i oni koji će redovito dolaziti na posao i u školu itekako će osjetiti boljitak. Hvala vam na ovom gostovanju. Stigli smo do kraja prvog špica specijala.
Pišite u komentarima sviđa li vam se koncept, da li bi htjeli više ovakvih emisija, više ovakvih gostiju i koji bi od sljedećih gostiju htjeli vidjeti u našem podcastu. Zapratite naš YouTube kanal i ne propustite niti jednu od epizoda Špice s Macanom. Gledamo se sljedeću subotu u 10 sati. Do gledanja.